Na prigodnoj svečanosti koja je tim povodom organizovana, direktorica turističke organizacije Violeta Obradović je kazala da su nagrade dobili svi oni koji su svojim aktivnostima obogatili turističku ponudu grada i koji su svojim radom i angažovanjem doprinijeli da Bijelopolje postane prepoznatljiva turistička destinacija. Svjesni smo činjenice da Sjever i Bijelopolje kao regionalni centar nije u dovoljnoj mjeri valorizovao svoje turističke potencijale koji neosporno postoje i da je još mnogo rada, zalaganja, promocije potrebno kako bi ono dobilo onako mjesto kako na turističkoj mapi Crne Gore zaslužuje. Zato je neophodno da svi zajedno, na čelu sa našom lokalnom samoupravom i naravno podrškom države, učinimo maksimum kako bismo za sada možda nekim sitnim koracima koji će voditi krupnijim projektima i investicijama, uživali blagodetima koje turizam kao rastuća svjetska grana privrede nudi. Mnogo još posla ispred nas i ovaj događaj danas je samo jedan mali znak potvrde da cijenimo trud i zalaganje svih onih koji se na tom polju svakodnevno susreću sa mnogim problemima, ali i pozitivnim rezultatima svoga angažovanja. Ovim putem želim da se zahvalim svima onima koji su dali svoj glas i omogućili da danas uručimo skromne nagrade onima koji su po izboru naših sugrađana bili u ovoj godini najbolji među najboljima. Također, zahvaljujući svima onima koji su poslali fotografije našeg grada, koje potvrđuje koliko je lijepo naše Bijelopolje, želim da izrazim zahvalnost i danas uručimo nagrade za 5 najljepših fotografija, a izbor je bio zaista težak jer je svaka fotografija na svoj način bila lijepa. Na kraju želim da iskoristim priliku da svima poželim srećne nastupajuće novogodišnje praznike i svima vama koji slavite Božić, srećen Božić. Također da se u sljedećoj godini što više okupljamo za lijepe povode i uspješne rezultate. Između ostalih, nagradu za doprinos u promociji turizma dobio je novinar Dana Milovan Novović, dok je Rusmir Osmanoviću dodijeljena nagrada za promociju i praćenje turističkih destinacija.